svi bi htjeli u Europu, a pojma nemate kako Europa funkcionira. Znam li neka općina post Europski parlament? Ko su naši zastupnici? Pojma nemate. Ako Grčka njih pusti, doslovno smo mi prvi na udaru, onako... Nisam mogla vjerovati kad sam to čitala, bilo mi onako full... To nije tvoja briga. Knjige se treba primiti. Šta se napravilo? Pa vijesti su. U mojoj kući vrijede moja pravila.